Hvala Belmine i King kaže, pričaj nam koliko si prokockao. Ja ovaj nisam kockao fakat. Nisam uopće ulazio u kazino, ljudi stvarno greota je neučio onaj kazino, ono, ono je sve u Monaku. Monte Carlo je jedina stvar koju imaš je kasino. <laughs> nisam, nisam bio ljudi. Nisam bio, fakat. <laughs> Šalim se, bio sam, ali nećemo to pričati na internetu. Nećemo sad pričati o takvim stvarima, realno. Hvala ti, mato, brate. Fana donaciji, jebeš Instagram, dođi u Salzburg da se ubijamo, familio. E, ne idem više nigdje. Ovo je bilo onako e, slučajno jedno putovanje, neplanirano. Išao sam e, sa jednom osobom, e, meni veoma dragom, i sa jednim prijateljem i njegovom ženom. I onda, znaš kako u zadnji čas je to ispalo kao idemo sutra. Ja rekao, di idemo, ne znam di idemo. I onda smo gledali, di ćemo ići, di ćemo ići I na kraju smo završili u Monte Carlo. Tako da, fakat nije, nije bilo planirano.